Dobro vam dan i dobrodošli u vijesti. U Belišću je obilježena 31. obljetnica akcije Baranja, vojno-redarstvene operacije u kojoj su pripadnici 107. brigade HV-a krenuli u pokušaj oslobađanja okupirane Baranje. Namjeravali su osloboditi Baranju koja je tada bila pod vlašću JNA i Četnika, no akcija je prekinuta te je završila povlačenjem hrvatskih snaga. U akciji je sudjelovalo oko 1800 vojnika, poginulo je 15 pripadnika brigade, a 85 ih je ranjeno. Cjelodnevni komemorativni i edukativni program organizirala je koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Središnji dio obilježavanja 31. obljetnice akcije Baranja bio je mimohod od mosta 107. brigade do spomenika u Baranji, gdje je uslijedio svečani protokol polaganja vijenaca u kojem su sudjelovali članovi obitelji poginulih branitelja, suborci te izaslanici državnih dužnosnika. Na Međunarodni dan svjesnosti o opasnostima od mina i pomoći u protuminskom djelovanju za Osječko-baranjsku županiju stiže izvrsna vijest. Naime, ove će godine biti razminirano i posljednjih gotovo 7 četvornih kilometara minski sumnjivoga područja i naša će županija biti potpuno očišćena od mina. Ovi posljednji minski sumnjivi kilometri nalaze se na području Parka prirode Kopački rit i u njegovoj neposrednoj blizini, što će osigurati i nesmetan razvoj dodatnih turističkih sadržaja. Inače, u Hrvatskoj su preostala još približno 144 četvorna kilometra, no budući da su osigurana sredstva za razminiranje, proces bi trebao biti gotov do 2026. Nakon Domovinskog rata, prva predviđanja govorila su tada da bi razminiranje moglo trajati svega nekoliko godina, no iskustvo je pokazalo da do sredstava i nije jednostavno doći. Tek približavanjem Hrvatske Europskoj uniji sredstva su počela pristizati zadovoljavajućim tempom, te bi 30 godina nakon završetka rata Hrvatska trebala biti potpuno slobodna od mina. A na Međunarodni dan svjesnosti o opasnostima od mina i pomoći u protuminskom djelovanju, Policijska uprava Osječko-baranjska na Osječkom trgu slobode građane je educirala o opasnostima koje minsko-eksplozivna sredstva nose. Također, ovu priliku iskoristili su za promoviranje kampanje Manje oružja, manje tragedija, te uputili apel građanima da potpuno anonimno prijave svako nelegalno posjedovanje oružja i isto bez posljedica uruče policiji. Policija kroz kampanju Manje oružja, manje tragedija od 2017. godine posjećuje i osnovne škole kako bi djecu na vrijeme upoznali s opasnostima minsko-eksplozivnih sredstava. U Vinkovcima je predstavljen projekt Klik u pravo vrijeme, cilj kojega je doprinijeti suzbijanju i sprječavanju pojave ovisnosti o novim tehnologijama među djecom i mladima, a provodi ga Zavod za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije u partnerstvu s udrugom Neovisnost. Moderna svakodnevica gotovo je nezamisliva bez interneta koji ima brojne pozitivne učinke. No pretjerana uporaba ima negativne posljedice i na mentalno i na tjelesno zdravlje, te dovodi do ovisnosti o novim tehnologijama. Ciljna skupina projekta Klik u pravo vrijeme su školska djeca i njihovi roditelji, a radit će se i na osvješćivanju opće populacije o ovom problemu, te ukazati na učinkovite mjere prevencije i rane intervencije. Rizična ovisnička ponašanja predstavljaju značajan faktor rizika za probleme mentalnog zdravlja, stoga je njihova prevencija od izuzetne važnosti za cijelu zajednicu. U trećem kolu Lige za prvaka, prve košarkaške lige, momčad vrijednosnica Osijek pobijedila je na domaćem parketu u Male dvorane Gradski vrt, momčad Omiša rezultatom 83-53. Samo prvih 15 minuta Omišani su pružili otpor Osjećanima koji su do odmora stekli prednost od 43-31, te su je u nastavku samo povećavali do konačnih plus 30 poena razlike. Momčad vrijednosnica Osijek u napadačkom su dijelu predvodili Suđum s 19 i Levanić Kutnis sa 14 postignutih poena. Sljedeću utakmicu u Ligi za prvaka prve lige košarkaši vrijednosnica Osijek igraju 12. travnja kada dočekuju momčad Ribola Kaštela. U srijedu će prevladavati djelomice sunčano. Vrijeme na kopnu će početkom dana mjestimice biti mraza. Vjetar će biti malo slabiji u odnosu na prethodne dane. Na kopnu će puhati većinom umjeren sjeverac i sjeveroistočnjak. Jutarnje temperature zraka kreteće se od minus 3 do 1 stupnja, na istoku moguće neznatno više. Najviše dnevne bit će između 5 i 10 Celzijevih. Bilo bi to sve što smo pripremili u vijestima. Ponovno smo skupa u Dnevniku u 18 sati. Lijep pozdrav do tada.